Nalazimo se u općini Kapela, u općini koja ima najviše naselja na svome području. Dakle, definitivno nije jednostavno, pogotovo u današnje vrijeme, zadovoljiti sve mještane i dati im ono najosnovnije. Kako je to bilo u ovoj godini, pitat ćemo načelnika Danijela Kovačeca. Dobar dan. Dobar dan i vama. Pa, evo, svi vi znate da općina Kapela ima 26 naselja, da imamo kompletnu infrastrukturu, da su to dosta velika ulaganja i imamo dosta velike probleme. Evo, nama je stvarno želja da u ovom mandatu, da svaka kuća ima ispred asfalt i to pokušavamo napraviti jer mislimo da stvarno u 2022. godini, 2023. nije luksuz da ljudi imaju asfalt. Općina ima blizu 100 km nerazvrstanih cesta, tako da svi znamo da taj asfalt može trajati neki 30 godina, pa pokušavamo da svake godine napravimo blizu 3 km, da držimo taj neki jedan standard. E sad vidjet ćemo kako će to ići u budućnosti, za sada je to dosta dobro. Mi smo to i ove godine odradili, odradili smo dionice u Pavlin Kloštu, Gornjim Mostima i u Starčevinima. Osim toga, tu je i vodovod, mi smo s vodovodom dosta dobro pokriveni. Sad radimo ove spojeve između naselja, u nekim naseljima dolazi jednostavno zbog male potrošnje do kvarenja vode, pa radimo neke krugove za cirkulaciju. Što se tiče odvodnje, napokon smo, evo, nakon svih opstrukcija krenuli sa radovima u Starčevinima, tako da, da to ide svojim tijekom. Još nešto plinovoda, tu još imamo nekih problema, ali evo, na godinu planiramo i taj dio sjeverni prema Poljančinima, prema Donjim Mostima, krenuti. Evo, ukratko. Kada je u pitanju komunalna infrastruktura, znači sigurno ima popis je poduži. Što je ono što mogu mještani već iduće godine očekivati da će dobiti? Pa mi, evo, dalje su najveći problem Gornje Sredice, to je naselje sa malim brojem stanovnika, oni su rastrkani u 7 ulica, tako da krećemo kod njih, imamo nešto u Novoj Diklinici i ovaj Srednjoj Diklinici, između Lipovog Brda i Botnica, evo to je prioritet da se rješava u narednoj godini. Mislim da su to recimo sad ovoga vikend naselja u kojoj se ljudi doseljavaju. Spajanjem cesta između Srednje Diklanice i Gornjih Plavnica, evo, zahvaljujući ovoga, i gradu Bjelovaru. Znači, kompletne sve tri Diklanice su postale interesantne, sve te objekte, nekretnine koji su se prodali i ljudi se polako doseljavaju. Tako da, i, kažem, i ta vikend naselja, tu je već voda, plin nije, evo sad dok tešimo asfalt, tako da evo i tamo ljudima omogućimo jedan standard. Kako stojite sa europskim projektima? Što ste uspjeli ili imate nešto već kandidirano? Pa evo, za narednu godinu krucijalni projekt je dječji vrtić, to je vrijednost radova nekih 9,5 milijuna kuna. 7,5 milijuna kuna smo osigurali na mjeri ruralnog razvoja 741 Agencije za plaćanje u poljoprivredi, tako da će to, kažem, biti jedan od glavnih projekata u idućoj godini. Mi projekata imamo spremnih što se tiče i cestogradnje, i odvodnje, i vodovoda, i društvenih domova. Znači, imamo tu i poslovni inkubator u Jabučeti koji očekujemo kroz ITU mehanizam. Tako da smo mi spremni, novo programsko razdoblje kreće od 1.1. na godinu i mi ovoga, evo, spremni očekujemo nove natječaje. Kada je u pitanju proračun, s kojim iznosom završavamo, je li rebalansiran, a s kojim krećemo u novu godinu? Pa imali smo rebalans sa nekih 25 milijuna kuna na 15 milijuna kuna, novi proračun je u eurima nešto više od 5 milijuna eura. Znači, mi imamo tu osiguran taj dječji vrtić, imamo osigurana sredstva za klizište, znači još ova svoja sredstva koja imamo, ali mi tu, nažalost, ne znamo koje će natječaj ići na godinu, još uvijek, pa moramo planirati sredstva i za cestogradnju, i za, kažem, vodovode, i za društvene domove, i za takve objekte, tako da ovoga izgleda proračun malo napumpano, ali recimo od toga mi pola imamo osigurano, a ova druga polovica nam ovisi o EU sredstvima koja se nadam da će doći. Društveni život se pokrenuo, možemo reći, u općini. Što su vam namjere? Evo, Kerekeštatar i tako. Čini nam se nekako da ste odlučili neki novi smjer uzeti u tom smislu. Pa evo, taj društveni dom je prošle godine u Kapeli, ili Dom kulture, prošle godine otvoren, pa zbog ovoga je to malo sve štekalo. Od ove godine smo krenuli malo ozbiljnije. Evo, za početak krenuli smo sa nekoliko predstava u suradnji sa Kerekeštatarom. Do sad je, evo, interes je jako velik, dvorane su ovoga popunjene. Nešto dogovaramo i za kino predstave, tako da ovoga, svako bit će ovoga, iduća godina je interesantna, ali nećemo sad sve otkriti, ali imamo ovoga, planove velike, pogotovo jer mene posebno veseli, jer kad usporedimo od prve pa do sad ove zadnje predstave od neki dan, raste broj ovoga posjetitelja iz općine Kapela. To mi to kažem posebno veseli, imamo tu posjetitelje čak iz druge županije, mislim tu blizu Koprivničko-Križevačke, ne znam iz općine Ivanjska, Hercegovac, Pisanica, oko ljudi dolaze, ali kažem, posebno veseli jer raste potražnja ovoga za kartama od domaćih ljudi. Hoće li biti vatrometa? Evo, povukla se jedno pitanje u zadnje vrijeme i zaštite životinja i svega ostaloga. Čini nam se da ste vi jedan od rijetkih koji mislite da to nije nužno. Zašto? Pa gledajte, to je
lijepo je, sve je to lijepo vidjeti, sve, ali kažem, ima tu je s jedne strane i zaštita životinja, ali mi ta sredstva od vatrometa, evo, ove godine smo prvi put podijelili božićnice za naše penzionere, svi koji imaju manje od 3000 kuna mirovinu, dobit će po 200 kuna. I ovaj, prvi put smo ove godine dali naknadu i za srednjoškolce, ne samo za osnovnoškolce, tako da ipak mislim da nismo dovoljno bogati da bi radili vatromet i mislim da možemo ta sredstva puno bolje i u naše umirovljenike i pogotovo u našu djecu uložiti. Možda jedna poruka za kraj o svim mještanima? Pa ništa, evo svima želim sretan i blagoslovljen Božić te ovoga uspješnu 2023. godinu.